Rijetko koji obrt doživi 100 godina, ali jedan od njih je knjigovežnica 1924. Nalazi se u Martićevoj ulici u Zagrebu, a ove godine slavi jubilej. U knjigovežnici se još uvijek radi na strojevima iz 19. stoljeća. Danas najviše restauriraju rječnike, molitvenike, kuharice i Bibliju. Vlasnica se često našali kako je kod njih kao kod Gutenberga, svima poznatog izumitelja tiskarskog stroja. Jedna od tehnika koja joj je posebno draga je zlatotisak. Tu mora biti već gore slog, onda se stavlja folija. Ali sad ću ovako samo jedno zlatno. Znači foliotisak, stavlja se folije i onda se to unutra gurne. Dobro, sad nije ništa naritano. I onda se s ovim pritisne i otisne. To je to. Iako u mirovini, vlasnica radi na pola radnoga vremena. Također, uvijek naglašava kako obrt osim duge povijesti ima i dušu.